policija je diljem Hrvatske počela s provedbom još jedne operativne akcije Mir i dobro. Cilj operativne akcije je da se održi povoljno stanje sigurnosti za vrijeme božićnih i novogodišnjih blagdana. Provodi se u vremenu od 15. prosinca do 9. siječnja sljedeće godine. A naglasak je na sprječavanju zlouporabe pirotehničkih i eksplozivnih sredstava i vatrenog oružja, samim time i sprječavanje ozljeđivanja i oštećenja imovine. Iz policije podsjećaju i na novo slovo zakona kad je riječ o prodaji, korištenju i posjedovanju određene vrste pirotehnike. Znači petarde, konkretno petarde i redenike se sada više ne smije kupovati, prodavati, posjedovati i koristiti. Ostala pirotehnička sredstva F1, F2 i F3 kategorija, to su prskalice ili vatrometi niskog rizika i niske razine buke, osim petardi i redenika, dopuštena su samo u određenom vremenu. I to u vremenu od 15. prosinca do 1. siječnja. A uporaba te vrste pirotehnike dozvoljena je od 27. prosinca do 1. siječnja na otvorenim prostorima i na prostorima gdje se ne okuplja veći broj ljudi. Takva pirotehnička sredstva isključivo mogu kupovati osobe koje su starije od 18 godina. Znači, zlouporaba je svaka osobe koje koriste pirotehnička sredstva, znači ispod 18 godina. Građane savjetuju da paze na sigurnost, posebno najmlađih, koriste li pirotehnička sredstva, te podsjećaju da neoprezno rukovanje može imati fatalne posljedice. Tijekom prošlogodišnjih božićnih blagdana diljem Hrvatske 17 osoba je bilo ozlijeđeno zbog neopreznog rukovanja pirotehnikom, od kojih je 7 djece. U Slavonskom Brodu lani nije bilo ozljeđivanja, ali Lijović podsjeća da smo imali prijašnjih godina situacija gdje smo, spomenuli bi tu 2015. godinu, gdje smo našli Andrija Hebrag, jedna 13-godišnja djevojčica je ozlijedila oko. Nije se ona ozlijedila, od strane nepoznate osobe bačeno je pirotehničko sredstvo i imala je teške ozljede oka. Policija će pojačano kontrolirati trgovine i osobe koje prodaju pirotehniku, kao i javna mjesta gdje će se okupljati veliki broj građana, a zajedno s carinom i granične prilaze i pošte. A kazne za zlouporabu pirotehnike su jako velike. Napominje da se pirotehnička sredstva ne smiju koristiti u zatvorenim prostorima, ne smiju se koristiti u prostorima gdje se okuplja veći broj građana. Znači, regulirane sankcije su jako visoke za fizičke osobe, kreću se između 5 i 15 tisuća kuna, a za pravne osobe ili obrte od 10 do 30 tisuća kuna. Iz policije također podsjećaju da je u tijeku i kampanja Manje oružja, manje tragedija, koja omogućava građanima da bez sankcija dragovoljno i anonimno predaju oružje, eksplozivna pa i pirotehnička sredstva. I na kraju bi još samo apelirao na sve građane da vode računa o sigurnosti svojoj, da ne daju djeci i ostalim osobama, znači ta pirotehnička sredstva, da ne kupuju, jer da vode računa o svojoj sigurnosti, sigurnosti svih sugrađana, kako bi nam ovi božićni i novogodišnji praznici protekli mirno i uredno. Jer radost i veselje ne iskazuju se pucanjem, nego zajedništvom i mirom, kako i priliči božićnim blagdanima.